A što je prava istina o rastu cijena, o usporedbi cijena u Hrvatskoj i u susjednim zemljama? Što je sa najavljenim mjerama vlade protiv nepoštenih trgovaca koji su podigli cijene? I gdje je u svemu tome tržišna ekonomija i što će se događati idućih mjeseci sa cijenama i plaćama? S nama je u studiju Novog dana Damir Novotni. Gospodine Novotni, dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan. Imamo li odgovore na ova vrlo konkretna pitanja, jer ovo sve što čujemo su zapravo nevjerojatne količine informacije iz kojih se teško snaći. Prije svega, da li jučerašnji podatak o mjesečnoj stopi inflacije koja se smanjila sa 13,5 na 13,1% govori o nekom trendu kojem bi bile zaustavljene inflacija i rast cijena? Pa moguće. Dakle, ali ne zbog kretanja na hrvatskom tržištu, nego zbog globalnih kretanja. Vidimo da je usporavanje cijena vidljivo na velikim tržištima kao što su Sjedinjene Američke Države, kao što je Njemačka, Francuska. I taj val usporavanja će se preliti i na hrvatsko tržište. Hrvatsko tržište je malo, ono je otvoreno. Dakle, hrvatska ekonomija je potpuno otvorena i ona ima dosta tih utjecaja, ali postoji inercija unutrašnjih odnosa koja, kad netko uspoređuje recimo burzanske cijene nafte, pa onda zašto dizel nije pao za taj postotak, to traje i pogotovo ako znamo da imamo unutrašnjih strukturnih problema, nemamo svoju rafineriju, nemamo otkud se opskrbljivati derivatima, nego jer domaća rafinerija trenutno ne radi, nego moramo kupovati na svjetskom tržištu. Dakle, moguće je da će polako taj trend usporavanja rasta se preliti i na hrvatsko tržište. Ali ono što nije moguće, da će se cijene vratiti na onu poziciju kakve su bile 2020. godine, to jednostavno nije moguće. E sad, kad govorimo o cijenama, imamo gotovo svakodnevnu priliku uspoređivati sada vrlo konkretno i jasno cijene u eurima u Hrvatskoj i u drugim susjednim zemljama. I sad, puno je razloga zbog kojih se tvrdi da postoji razlika od transportnih troškova, logističkih troškova Hrvatske, njenog teritorijalnog izgleda. Ali ima li jednostavan odgovor na pitanje zašto je većina čak i istih proizvoda u Hrvatskoj skuplja nego što je to u drugim zemljama? Glavni razlog je razlika u poreznom opterećenju. To je definitivno. Dakle, u Hrvatskoj je donedavno postojala samo jedna stopa, a to je 25%. I ona je viša od, recimo, stope PDV-a. Dakle, govorimo o porezima na potrošnju, onim indirektnim porezima koji potrošači plaćaju, a trgovci transferiraju državi, odnosno fiskusu. I ta stopa je vrlo visoka u odnosu na Austriju, Njemačku, Italiju. Je značajno više i ta osnovna stopa. A da ne govorimo o sniženim stopama, Austrija, Njemačka, Italija imaju 9,5% na sve prehrambene proizvode, ali baš sve, uključujući i hranu za kućne ljubimce. Dakle, svi prehrambeni proizvodi, od svježih do prerađevina, se oporezuju sa značajno nižim stopama nego što je to u Hrvatskoj. I to naravno čini razliku. I treća, vrlo važna komponenta poreznog opterećenja su trošarine, akcize, koje su recimo u Sloveniji vrlo niske. Vlada se ne hrani akcizama kao što je u Hrvatskoj. Recimo, vlada je od akciza, od trošarina, iz goriva, iz alkohola, iz cigareta, iz kave, iz vode. Recimo, u Hrvatskoj postoji trošarina na običnu vodu, dok recimo u Sloveniji takva trošarina je vrlo niska ili uopće nema. I onda kad usporedite hrvatsku vodu, Janu, koja se prodaje u Sloveniji i u Hrvatskoj, vidite da je u Sloveniji jeftinija upravo zbog tog poreznog opterećenja. Druga važna komponenta rasta cijena u Hrvatskoj, odnosno visine unutrašnjih cijena, je bila dugoročna zatvorenost tržišta. Pa smo to vidjeli, recimo, da je, na primjer, ja ću vam jedan konkretan primjer dati, jedna litra ulja, dok smo imali samo jednog monopolistu dobavljača ulja u hrvatskom tržištu, 2000 godine iznosila 15 kuna. 15 kuna kada je plaća bila 3.335 kuna prosječno u Hrvatskoj. Dakle, je bila vrlo, vrlo visoka cijena. Onda je došlo do pada, kako se tržište otvaralo, došlo je do pada cijena. Tu je odigrala i ekonomija bujma. Veliki trgovci, međunarodni, mogu jeftinije kupovati robu. Pa onda Slovenija, recimo, koja se zapravo de facto integrirala u austrijsko tržište,
maloprodajno tržište. Robe do njihovih maloprodajnih objekata dolaze iz Austrije, a ne iz Hrvatske, a ne iz Slovenije. Dakle, po drugim uvjetima su kupljene te robe. Postoji takozvana ekonomija bujma gdje ako kupim jedan šleper imam jednu cijenu, ako kupim 100 šlepera neke robe imam naravno nižu cijenu. I tu su postojale određene razlike. Do ulaska u Schengen. Nakon ulaska u Schengen će se to sve promijeniti. I treći važan razlog koji ja vidim koji se vrlo rijetko identificira i spominje je činjenica da Hrvatska ima u kratkom vremenskom roku, tokom ljetne sezone, nagli rast potražnje za svim mogućim robama zbog turističke sezone i uslugama, naravno. Pa onda tako dolazi 10 milijuna ljudi na hrvatsko tržište, povećava se potražnja i ti turisti su spremni platiti skoro pa bilo koju cijenu. Pa smo vidjeli ekstreme, kava 35-40 kuna prošle godine. To nekome iz Londona se ne čini visokom, ali nekome iz Osijeka, iz Našica se to čini ne visokim, nego ne. Možemo li onda zaključiti da su turizam i porezne stope razlog zbog kojeg su zapravo cijene u Hrvatskoj usporedno veće nego što su u drugim susjednim zemljama? Apsolutno, pa dakle vi kad podignete cijene recimo na neku razinu kave u Dubrovniku, vi ju nećete spuštati izvan sezone. Osobno moje iskustvo govori, bio sam u veljači u Dubrovniku prošle godine, da su cijene zadržali. Dakle, nisu oni spuštili te cijene, iako nije bilo turista. Dakle, cijene jednom kad dobiju taj momentum rasta, vrlo, vrlo teško, ta inercija rasta vrlo teško ili nikako se neće spuštati. Tako da zapravo je ta nagla potražnja tokom turističke sezone jedna od negativnih nuspojava turizma u Hrvatskoj. Turizam, nažalost, donosi koristi Jadranskoj Hrvatskoj, premalo ili gotovo nedovoljno donosi koristi kontinentalnoj Hrvatskoj. Vidimo da je porezna evazija dosta visoka. Može li se onda očekivati da će se cijene u Hrvatskoj, ako ne spuštati, a onda barem zadržati ili nivelirati u odnosu na susjedne zemlje? Je li realna ta tvrdnja ili zahtjev i koliko je uopće realna i na kojim parametrima se temelji da se od trgovaca traži da cijene vrate na razinu od 31.12.2022. ako ni vlada nema alata kojim bi mogla zapravo jasno ustanoviti tko je i kakve cijene imao od 31.12.2022. U proteklih 20 godina svaka vlada bira nekog svog neprijatelja u privatnom sektoru. Pa će Milanovićeva vlada od bankarskog sektora pretvoriti u neprijatelja broj 1 hrvatskog društva. Sada ova vlada čini se hoće od trgovaca i stalno se napominje od premijera do ministra gospodarstva kako su trgovci krivi, da su oni nepošteni, da je nepoštena ta trgovačka praksa. To nije diskurs tržišno orijentiranih ekonomija. U tržišno orijentiranim ekonomijama na tome su dobivali ekonomisti Nobelove nagrade, vlada takozvana asimetrija informacija, asimetrija tržišnih informacija. Ja kad prodajem auto, naravno neću otkriti sve moguće boljke toga auta, a vama kao kupcu je da vi otkrijete te boljke. I tu postoji asimetrija informacija koja pokreće ne samo domaću, nego međunarodnu ekonomiju. Naravno da vlada treba i mora institucionalnim okvirom pokušati zaštititi potrošače, odnosno prisiliti trgovce da otkriju mane robe koje prodaju. Ali to jednostavno nije moguće. Dakle, vi ne možete na stotine tisuća artikala koje se pojavljuju u maloprodajnim lancima imati cijene. Idemo onda još jednu dogmu riješiti. To je do sada kada se i događalo da je vlada snižavala posebno ove međustope, nisu se smanjivale cijene. Da li bi onda istom tom analogijom sada bilo potpuno nerealno očekivati da u pokušaju da zaustavi rast cijene i inflaciju ili da pomogne hrvatskim građanima, vlada smanji PDV? Je li to uopće prvo realno i bi li to onda uopće utjecalo na cijene koje bi se onda trebale smanjiti na razinu cijena u Sloveniji, Austriji ili Švedskoj? Ma ja mislim da je to nemoguće. To je jedan put kad podignete PDV, a to je učinila vlada Jadranke Kosor sa 22 na 23%, pa sa 23 na 25%, to jednostavno nije moguće vratiti nazad. To se neće dogoditi. Vlada se u svojim poreznim prihodima oslanja na PDV. PDV je najvažniji izvor poreznih prihoda. Najveći dio poreznih prihoda dolazi iz PDV-a. I to je izdašan porez i
potrošnja je velika, pogotovo, kao što sam rekao, u turističkoj sezoni kad se hrvatsko stanovništvo se povećava 3 puta, pa onda imamo 10 milijuna ljudi koji nešto troše 3 mjeseca. Da. Dakle, to nije moguće. Vlada će vrlo vjerojatno zadržati ovo porezno opterećenje. Ovo je punktualno pojedinačno snižavanje, ne vodi ničemu. Ako spustimo na nulu cijenu porez na ribu, ostaće riba jako skupa i tako je skupa zbog toga što je to strukturalni problem, to je problem strukture ekonomske. Dakle, tu imamo čitav niz oligopola koji dominiraju. Uzmite, na primjer, tržište derivata, tu dominira jedna kompanija, 2/3 benzinskih crpki kontrolira jedno poduzeće u kojem je igrom slučaja i vlada dioničar. Dakle, tu vlada baš nikakvog interesa nema da poveća konkurenciju tom istom poduzeću gdje je dioničar, barem ja da sam u vladi ne bih to radio. Prema tome, to je malo je vjerojatno da će vlada poreznim opterećenjem sniziti cijenu. Ali osim toga, moram naglasiti, vladino ovo miješanje u cijene je zapravo pogrešan smjer vladinih politika. Što se onda želi? Je li vama jasno što se želi sa ovim sada takozvanim bijelim listama o kojima govori vlada, ultimatumima da se do 9 ujutro moraju dostaviti cjenici šećera i brašna? Što bi zapravo to trebalo pokazati? Koji bi bio instrument za građane takvih lista da 10 trgovačkih lanaca saspe sve svoje cijene od 10 ili 20 vrsta brašna, ko bi i na koji način onda zapravo iz tog izvukao bilo kakvu poziciju građana koji bi mogli zaključiti ne, to gdje nema nikakog, i kako? To nema nikakvog smisla. Vlada, najviši dakle, dužnosnici u vladi, premijer i ministar gospodarstva, osim ministra financija koji očito razumije stvari na drugačiji način, pokušava sa jednom neekonomskom sintagmom da treba pomoći hrvatskim građanima, da treba na taj način podići blagostanje hrvatskih građana. To se tako ne radi. To niti jedna vlada to nije na takav način mogla napraviti, pa neće ni vlada. Što je onda cilj ovih bijelih lista i inzistiranje da sada trgovci dostave svoje cjenike? Po mojom mišljenju, vlada je reagirala nepotrebno, burno, to napravila se histerija. U proteklih nekoliko dana sam ja imao pozive iz nekoliko televizijskih i medijskih kuća iz Njemačke, Poljske, Austrije, Turske. Pitao je što se to događa u Hrvatskoj. Dakle, Europa je vidjela da se nešto događa, ali nikome nije jasno zašto se to događa. Jer nije Hrvatska jedina gdje su cijene rasle prošle godine, to svim zemljama Europske unije, svim zemljama svijeta su cijene rasle, to je opći fenomen. Inflacija je monetarni fenomen svugdje i na svakome mjestu i u svako vrijeme, to je pitanje monetarnih politika. Ako usporedimo cijene koje je objavio Državni zavod za statistiku, taj indeks cijena, u rujan 2022. godine, odnosno 2015. godine, cijene su, postoji košarica metodološki vrlo dobro razrađeno, ponderirano, što je nama bitno kod cijena. Dakle, potrošačima je prije 10 godina bilo bitno kupiti kruh, danas više nije. Dakle, to se preferencije potrošača su se promijenile. I Državni zavod za statistiku je objavio prosjek 15. godine i rujan 22. godine su cijene narasle 19%, ali su plaće narasle 35%. Drugim riječima, kod kućanstava je bilo više novca i spremni su bili, ne samo u Hrvatskoj, u cijeloj Europskoj uniji, platiti više za robe. I tu je došlo do tog inicijalnog naboja koji je eksplodirao početkom veljači 2022. godine, pa onda nastavio se tokom 2022. godine do kraja godine, tada su cijene eksplodirale, pa su padale, govorimo o velikim robama, nafti, pšenici, kukuruzu i tako dalje. Ako govorimo o toj usporedbi, jesu li sada, što zapravo građani osjećaju, činjenica cijene porasle puno više nego što su porasle u prosjeku? Jesu, zato što su bile niske. Vi ne možete držati vječno niske cijene. Vidim ovim headlinima kod vas da je ministar gospodarstva rekao da grad Zagreb neopravdano diže cijenu vode. Ne, to nije točno. Cijena vode je bila jako, jako niska. Dakle, hvaliti se da imate najniže cijene električne energije, vode, znači da govorite zapravo jezikom koji vole čuti potrošači, ali to je jedan jezik koji nije realan. Jer vi morate uložiti novac. I koji dugoročno ima posljedice za ekonomiju. Da. Vrlo kratko onda, što će se dogoditi u
četvrtom, petom mjesecu kada se ukinu sadašnje subvencije, dakle, i kad je riječ o cijeni električne energije, cijene goriva koje su dalje pod kontrolom, cijene plina. Što će se dogoditi tada sa ne samo cijenom energenata, nego cijenom proizvoda u trgovinama? Ja mislim da će se potrošači prilagoditi. Cijene neće rasti više. Dakle, mi smo prošli onaj prvi šok energetski. U ove cijene su anticipirani mogući rast ove godine, tako da već imamo anticipaciju tih cijena, tih inflatornih pritisaka. Tržište će odraditi svoj dio posla, barem u prvom dijelu godine nećemo vidjeti više takav nagli rast cijena kao što smo ga vidjeli prošle godine. Plaće su rasle. Mi smo prošle godine imali rast plaća 8%, realan rast. Oslobođen inflatornih pritisaka. Mirovine. Ja mislim da vlada mora, ako gledamo ove reportaže sa ulice, vidim da se najviše žale ljudi koji su umirovljenici. Drugim riječima, mirovine su kod nas vrlo, vrlo niske i tu vlada mora intervenirati da bi na neki način podigla. Trebala je tu svoj fokus svog djelovanja usredotočiti upravo na mirovinski sustav i na mirovine, a ne na cijene. Cijene se nikad ne mogu niti prognozirati, one su posljedice ponude i potražnje, a potražnja će biti relativno niska jer su potrošači već promijenili svoje ponašanje. To vidimo u njemačkom tržištu gdje je potrošnja pala, pa je onda naravno i usporio rast bruto domaćeg proizvoda. Potrošači će biti oprezniji od kupovine i to će izazvati naravno i stagnaciju cijena. Gospodine Novotni, hvala vam na ovoj analizi. Vrlo rado.